Zbog izborne prijevare, ilegalnog tiskanja glasačkih listića te lažnog zbrajanja glasova podnijela sam kaznenu prijavu protiv Andreja Plenkovića, protiv Državnog izbornog povjerenstva, protiv predsjednika uprave APIS-a Saše Bilića, protiv ravnatelja CERP-a Milana Plečaša, za one koje ne znaju, to je bivši fond za privatizaciju, protiv Olega Uskokovića, odvjetnika i partnera ministra Habijana, Damira Habijana i vlasnika niza medija u Hrvatskoj, protiv Bojana Divjaka, direktora Glasa Slavonije i Novog lista i partnera Olega Uskokovića, te protiv Marka Milića, glasnogovornika hrvatske vlade. U Hrvatskoj je glasačke listiće tiskala tiskara koja je u vlasništvu Šeksovog nećaka. Taj Šeksov nećak, Bojan Divjak, je putem odvjetnika Olega Uskokovića kupio tiskarski stroj od Vjesnika u likvidaciji. A inače je taj isti Divjak, taj isti Vjesnik odveo u stečaj 2012. godine. Ova činjenica bi u bilo kojoj drugoj državi izazvala politički potres. Bila bi to glavna tema svih medija. Državno odvjetništvo bi odmah otvorilo istragu. Glasački listići tiskani su u velikom broju ilegalno i ubačene u izborni proces, što je opisano u kaznenoj prijavi. I to na način da su glasačke kutije zamjenjivane, da su se glasački listići dostavljali u županijska izborna povjerenstva, a to je i jedan od glavnih razloga za gužve koje je javnost vidjela primjerice u Zagrebačkom gradskom poglavarstvu. Ovim putem pozivam sve relevantne društvene skupine da dignu glas protiv ove nepravde. Jer u državi u kojoj vladaju takve osobe kojima ništa nije sveto, koje hladnokrvno lažu svoj narod, koje gaze elementarna prava svoga naroda, takva država ne može imati napredak.